I dobar vam dan još jedanput želim, idemo se dalje družiti u Vijestima plus uživo s vama moja malenkost Mihajla, sve vas srdačno pozdravljam. Imamo tu u studiju gosta, to je gospodin Darko Juka, savjetnik predsjednika vlade Hercegovačko-neretvanske županije i član uredničkog vijeća brošure koja će biti i tema ovog današnjeg razgovora. Dobar vam dan gospodine Juka, dobrodošli. Dobar dan, lijep vam pozdrav, hvala na pozivu i evo koristim prigodu srdačno pozdraviti sve slušatelje Običnog radija. Evo, izašla je brošura izvješća o implementiranju projekata energetske učinkovitosti kao i obnovi, izgradnji i rekonstruiranju javnih objekata u Hercegovačko-neretvanskoj županiji. Izašla je u nakladi vlade Hercegovačko-neretvanske županije. Na službenoj stranici je jutros postavljena, možete li nam nešto više reći o samoj brošuri? Pa naravno, evo, bilo mi je i jedna obveza i zadovoljstvo na kraju kada se to sve zaokružilo biti članom uredničkog vijeća ove brošure, imenovan od strane predsjednika vlade gospodina Hercega. Dakle, riječ je o tomu da je vlada još u studenom mjesecu donijela odluku na svojoj 130. sjednici, sukladno kojoj je zadužila ured predsjednika izraditi jedno cjelokupno izvješće o ovim projektima koje ste spomenuli, dakle takozvano utopljavanje, da to tako narodski kažem, odnosno energetska provedba, implementacija projekata energetske učinkovitosti na javnim objektima u Hercegovačko-neretvanskoj županiji, što je prošireno i onim objektima koji govore o izgradnji, dogradnji i bilo kakvom unapređenju tih javnih objekata gdje je naglasak na školama. I to izvješće je trebalo predočiti što je već urađeno, dakle poslano je zastupnicima u Skupštini Hercegovačko-neretvanske županije, što je zakonskom obvezom vlade. No, pojednostavljeno kazano, iskoristili smo dobar trenutak i to izvješće na neki način proširili, oplemenili, malo ga ovako razigrali pratećim fotografijama i izdali jednu širu publikaciju, to je ta brošura koju spomenuste. Danas smo u digitalnom obliku podigli je na službenu stranicu vlade, na obadva dakle jezika je rađena, i na hrvatskom i na bošnjačkom, i cilj je dakle predočiti javnosti sa što podrobnijim informacijama kako je kroz proteklih 5 godina tekla provedba ovoga projekta. Kako se podaci sve nalaze u brošuri? Pa dakle, projekt je sam po sebi jako značajan i velik. Vlada je 2015. u ovom dakle aktualnom sazivu krenula u to. Hercegovačko-neretvanska županija iskreno i objektivno dakle u odnosu na druge prostore federacije je relativno kasno se uključila se dolaskom na čelo vlade gospodina Hercega, kojemu je uža znanstveno područje interesiranja, upravo zaštita okoliša, energetska učinkovitost i slično, uz sve ono što on kao doktor znanosti obrađuje i radi, i jasno je da je dao naglasak na provedbu ovakvih projekata. Dakle, sve ovo što danas obrađuje ova brošura, to je gotovo 70 najznačajnijih objekata koje smo ovdje obuhvatili, urađeno je u ovom sazivu vlade HNŽ-a, a kad smo razmišljali, evo kolege koji su radili sa mnom na brošuri i ja zajedno, dakle kako na najprihvatljiviji način široj javnosti ponuditi prezentaciju ovih projekata, onda smo se odlučili na uniformirani obrazac, odnosno jednu tabelu koju smo unificirali i za svaku pojedinu općinu, odnosno za svaki pojedini grad u našoj županiji preuzeli sve značajne objekte, podatke o njima, i onda je, kažem, kroz taj unificirani prikaz predočili od onih tehničkih podataka što govore, ne znamo, vlasniku, godinu izgradnje, površini, izvođačima radova, do onih krucijalnih podataka, to je koje su mjere energetske učinkovitosti provedene po pojedinom objektu, tko je bio glavni investitor, odnosno kako su dobavljena sredstva i koliki je konačan iznos utrošenih sredstava po svakom pojedinom projektu. A ono što je bitno kazati da je projekt proveden i provodi se, dakle nije on završen, ovo je samo jedna od etapa koje nas čekaju u svim gradovima i općinama Hercegovačko-neretvanske županije od sjevera do juga. I jako smo ponosni na to da ta brošura danas, kad uzmete samo najznačajnije objekte, govori o njih gotovo 70 i o brojci od negdje oko 70 milijuna maraka, što proračunskih, što donatorskih, što kreditnih sredstava koji su išli preko vlade HNŽ-a. A takvih objekata će još i biti? Pa naravno, kažem, objekt nije završen. Ovo je dakle samo bila jedna zakonska obveza predočiti aktualno trenutno stanje sa zaključenjem ove godine prema zastupnicima u Skupštini. Projekt teče, projekt se nastavlja i već sam jednom prigodom kolegama, vašim novinarima kazao, bit će mi drago za godinu dana raditi na jednoj proširenoj brošuri gdje ćemo sabrati sve ono što će biti u sljedećem razdoblju učinjeno. Evo, možete li nam reći što je to energetska učinkovitost, kako se postiže i što znači za okoliš? Pa to je jako bitna jedan pristup, dakle, unapređenju naših objekata koji je potaknut od strane razvijenih zemalja i koji je danas nekakav trend koji je dobro slijediti, dakle koji dolazi sa zapada i koji s razumijevanjem dakle preuzela i vlada Hercegovačko-neretvanske županije u ovom sazivu. A o čemu govorimo? Postizanje energetske učinkovitosti je postizanje dakle
dakle uvjeta u kojima za skrb i za brigu u jednom prostoru, za zagrijavanje toga prostora treba utrošiti manje energije nego je trebalo prije i treba smanjiti emisiju štetnih plinova iz tih prostora. Dakle, o čemu se radi? Unaprijedite pročelje jedne zgrade, stavite toplotnu termoizolacijsku fasadu, unaprijedite dakle prostor podruma, tavanice, o izolacijama govorim, promijenite otvore vanjske na tim objektima, zamijenite grijanje, dakle onim prethodnim grijanjima na dizel, na bilo kakvu, dakle neobnovljive izvore energije, ubacite dakle pelet ili bilo kakve druge obnovljive izvore energije, zamijenite sve žarulje u objektu štednim žaruljama i slično, da te dakle podignete kako razinu učinkovitosti kad govorite o potrošnji energije i smanjite razinu potrošnje, zapravo razinu zagađenja okoliša na lokalnoj razini, ali ujedno i što je jako bitno, jedna druga dimenzija koju ne treba smetnuti s uma, unaprijedite i sami kvalitet, samu kakvoću boravka u tomu prostoru. Ako govorite o školama za naše mališane, ako govorite o domovima zdravlja za djelatno osoblje, dakle domova zdravlja, medicinsko osoblje za naše pacijente i slično, ili bilo koji objekt koji je u pitanju, dakle podižete i komfor i kvalitet, a i postižete jednu značajnu učinkovitost u zaštiti okoliša, evo i što treba slijediti kao nekakvu odrednicu ponašanja od strane Europske unije visoko razvijenih zemalja, od onoga što srcem trebamo svi težiti kada govorimo o nekakvom utjecaju na naš javni prostor. Evo, već ste spomenuli škole, zdravstvene ustanove, koji su to sve javni objekti obuhvaćeni ovim projektom? Hajmo reći prvo za Mostar, pa onda i za ostale gradove i općine Hercegovačko-neretvanske županije. Pa ako uspijete jedan presjek napraviti ove brošure, dakle ona je razlučena na neki način kroz općine i gradove i svaka dakle općina i grad, u njoj su predstavljeni objekti koji su do sada značajni, najznačajnija ulaganja koja su do sada provedena. Vidjet ćete da dominantno su zastupljene dakle škole u ovih gotovo 70 objekata u ovoj brošuri, njih 40 otprilike cirka govorim, dakle su u pitanju osnovne i srednje škole po našim županijama i jasno je da je u Mostaru u ovom trenutku najveća zastupljenost. Mostar je iz više razloga, dakle najbitnije i administrativno i znanstveno i gospodarsko i političko i vjersko i svako drugo središte ove županije, pa ako samo pobrojim da su ovako iz glave govoreći u Mostaru obuhvaćene osnovne škole Antuna Branka Šimića, Ivana Gundulića, Petra Bakule, Bartola Kašića, 4. osnovna, 6. osnovna, onda srednje škole Prometna, Građevinska i slično, dakle evo samo iz glave ovako nekoliko njih nabrojano, dakle dominantno škole, što i govori o jednom hvale vrijednom senzibilitetu ove vlade, gdje se primat dao dakle utopljavanju školskih objekata i ovo je ono što je do sada učinjeno i u dakle koordinaciji, komunikaciji sa jedinicama lokalne samouprave. Ne treba zaboraviti kazati da ovo nije bila obveza županijske vlade, dakle gro ovih objekata o kojima govorimo su u vlasništvu gradova i općina, ali vlada je velikodušno preuzela taj teret na svoja leđa i to su više milijunska sredstva i silnim naporima iznašla mogućnosti uz donatore, kredite na razdoblje do 30 godina i svoja proračunska sredstva kako bi utopila te objekte. Nakon škola dominantno su zastupljeni domovi zdravlja, što smatramo isto tako jednim od bitnih javnih objekata na bilo kojem životnom prostoru, a uz to imamo, dakle, treba se posebno istaći da su sve 3 bolnice u županiji obuhvaćene ovim, i sveučilišna klinička bolnica u Mostaru i bolnica dr. Safet Mujić i opća bolnica u Konjicu. Ovdje dio ove priče je i veliki pothvat izgradnje klinike za dječje bolesti, što je onaj preuzet poznato je javnosti saudijski kredit. Vrijedi, čini mi se u ovom trenutku da 19 nešto milijuna da je ukupna vrijednost toga projekta, a onda nakon toga imate druge tehničke, dakle podizanje razine tehničkih i komfortnih uvjeta u različitim administrativnim prostorima, od policijskih uprava, općinskih sudova, županijskog suda, uređenje, renoviranje nove buduće zgrade vlade, dakle bivši hotel Aero, županijska skupština, CIPS u Mostaru i slično. Evo, dakle, prostor kampusa sveučilišta u Mostaru, tiskara, galerija sveučilišna, niz je tu projekata. Svakoga koga ovo podrobno zanima, dakle evo zato smo i danas to podigli na stranicu, dostupna je čitava brošura, dakle u PDF-u u digitalnom obliku, može preuzeti i evo detaljno se upoznati s onim što je sve sažeto u njoj. A ovi javni objekti, znači na kojima je već počelo utopljavanje, jel se na njima treba će još raditi, poboljšavati ili je to? Ili se sad prelazi samo na nove? Dio njih je dakle do kraja zaključeno onom što je planirano, izvedeno je do kraja, u dijelu njih je sada već pokrenuta druga etapa. Dio od toga je već obuhvaćen u ovoj brošuri, dakle
dakle ovisno u kojem je stadiju to bilo u trenutku kad smo privodili kraju sami. Podsjećam da smo u studenom donijeli odluku iz izradi ovoga izvješća koje je prošireno u ovu publikaciju, u brošuru. Dakle, dio nije obuhvaćen, bit će, ako Bog da, u nekom novom proširenom izdanju, ali dakle jedan dio se radi u drugoj etapi, eventualno trećoj etapi, zavisi kolika je složenost potreba na samom projektu bila. Nije isto ako vi samo trebate uraditi intervencije na pročelju i na otvorima, ili ne znam, ako je negdje dogovorena čitava dogradnja, izgradnja ili šira rekonstrukcija prostora. Imate ovdje jako puno objekata, školskih objekata gdje se vlada odlučila pomoći izgradnje športskih dvorana uz te objekte. Dakle, to je isto nešto što treba pohvaliti, treba podržati, da su mnoge škole, to je jasno u ovoj brošuri obrađeno, dobile ili dvorane ili školska igrališta, dakle uređena po suvremenim standardima. Što nije ranije bilo slučaj. Tako je, a onaj cilj koji vlada želi postići, to je u jedno dogledno, razumno vrijeme, ovisno naravno o svemu onome što se bude moglo izboriti za sredstva, obnoviti sve javne objekte u Hercegovačko-neretvanskoj županiji. To je onako hvale vrijedan, ali jako odgovoran i obvezujući projekt, ali mi smo ustrajni krenuti. I nadamo se da će biti izgrađen. I 15 sati i 18 minuta, bio je to Josip Bilać, pjesma Mostar. Vraćamo se emisiji Vijesti Plus uživo. S nama je tu u studiju savjetnik predsjednika vlade Hercegovačko-neretvanske županije. Pričamo o tome kako je izašla brošura izvješća o implementiranju projekta energetske učinkovitosti, kao i obnovi, izgradnji i rekonstruiranju javnih objekata u HNŽ-u. Gospodin Darko Juka je s nama tu. Evo, idemo nastaviti dalje s pitanjima. Kolika su financijska sredstva izdvojila se za ovaj projekt i iz kojih sve izvora? Nešto ranije, dok sam odgovarao na prethodne upite, spomenuo sam i taj dio. Ističem dakle da je u ovoj brošuri sabrano sve ono što je u implementaciji ovih projekata išlo preko vlade Hercegovačko-neretvanske županije, bez dakle ubacivanja onih podataka i iznosa koji su išli preko drugih partnera. Vlada je ovo nastojala, ukoliko je bilo mogućnosti, pokriti iz proračunskih sredstava, dakle proračuna HNŽ-a, iz donatorskih sredstava gdje u prvom redu treba istaknuti suradnju s UNDP-om i nizom još drugih manjih, dakle suradnji sa međunarodnim partnerima, i kreditnih sredstava gdje dominira kreditni aranžmani sa Svjetskom bankom, kažem za ono povoljno razdoblje od 30 godina. Ako uzmete samo dakle taj dio koji govorimo, koji je išao preko vlade HNŽ-a, već to u ovim izabranim najreprezentativnijim objektima doseže brojku od gotovo 70 milijuna konvertibilnih maraka. Moramo biti svjesni da kad govorimo o obnovi javnih objekata na prostoru naše županije, bilo da su oni još uvijek devastirani od ratnih posljedica, bilo da je to godine neodržavanja ili sličnoga, jer znamo u kakvom trenutku živimo i kakve su mogućnosti jedinica lokalne samouprave, nije bilo bez razloga da je županija se ponudila preuzeti na sebe teret provedbe ovih obveza, ali to je jako složen, jako skup projekt. Međutim, s obzirom na to kako se reagira na terenu i na objektivne učinke koji se luče dakle iz ovoga projekta, imamo obvezu i želju ustrajati u tomu, i evo u ime predsjednika vlade ono što samo mogu kazati, očekujte nova izvješća o novim poduzetim mjerama. Drago nam je. A kakve su vam povratne informacije od korisnika obnovljenih objekata? Pa mogu samo kazati vjetar u leđa. Dakle, i ohrabrujuće i obvezujuće, s obzirom na to kakve su, dakle, sve su pozitivne. Jasno je, ako uzmete samo ona mjerila koja su statistička, dakle, pokazatelji s terena koliko se postiže u obnovljenim projektima, smanjenje emisije štetnih plinova, manje energije koje je potrebno odnosno na prethodna razdoblja da bi se objekti zagrijavali, hladili ljeti ili slično, koliko je veći komfor, ugodnost, dakle, boravka u tim prostorima. Sad, dakle, nebitno je li govorimo o školama, domovima zdravlja ili sličnomu, a ono što smo u ovoj brošuri uradili kako bismo evo na neki način i potkrijepili sve ono što govorimo jednim pečatom prema javnosti, kontaktirali smo dakle načelnike i gradonačelnike naših općina i gradova, i to na koncu brošure njihovi su iskazi dakle ovdje otisnuti, gdje su svi od jedan do jednoga dakle pozitivni i samo pozivaju nastavimo putem kojim smo krenuli. Zadovoljstvo je obostrano. Znači, evo ovaj projekt, nadamo se da neće stati na ovome. Koji su planovi u budućnosti? Što je još potrebno uraditi u našoj županiji na energetskoj učinkovitosti i zaštiti okoliša? Dakle, puno je tu još objekata koji trebaju biti obuhvaćeni, sve se to radi u koordinaciji sa jedinicama lokalne samouprave. Jasno je da je tu još puno škola koji tek čekaju dakle na našu intervenciju. Sve to u sukladno mogućnostima doći će ako Bog da na red, a ono što je u ovom trenutku vidljivo u Mostaru, dakle da se radi na izgradnji klinike za dječje bolesti koja raduje svakoga od nas i koja je nužno potrebna i tekako potrebna našem bolničkom kompleksu. Radi se na
proširenju i uređenju Skupštine Hercegovačko-neretvanske županije, da bi se tamo gdje je najviše zakonodavno tijelo županije, dakle, omogućilo bolje i komfornije, adekvatnije uvjete, dakle, za rad. Radi se, dakle, na završetku ovog proceduralnog dijela za izgradnju nove zgrade vlade županije, govorimo o bivšem hotelu Ero, što će tek krenuti u radovi. Ono što sam malo prije kazao, dakle, druga etapa ili treća etapa, ovisno o kojoj školi govorimo, na nekoliko škola u našem gradu. Sad evo, fokusirao sam se na Mostar kao najveće središte i mjesto gdje su gro ovih projekata obuhvaćeno, ali u svakoj općini u koju uđete, dakle, od sjevera do juga ili od Ivana do Ivanice, vidjet ćete, dakle, tragove i aktualne nekakve radnje na ovom planu. Želimo vam puno sreće u budućem radu. Hvala vam što ste izdvojili vrijeme i došli kod nas. Hvala vama na pozivu i prostoru koji smo imali, evo, zakazati javnosti što radimo.